krenuli u drugom smjeru. Pogledajte kako su HDZ-ovi zastupnici u Europskom parlamentu glasali o zakonu o obnovi prirode. Glasali su protiv. Dakle, to je zakon koji kaže da jedan manji dio zemljišta moramo sačuvati i početi ga obnavljati. Jer izgleda da ti zastupnici nisu čitali izvještaje koji ovdje u Hrvatskom saboru su bili na stolu pred zastupnicima u Hrvatskoj, da je tlo u Hrvatskoj već sada toliko iscrpljeno da možda u narednim periodima neće moći davati taj prinose proizvoda kao što bi očekivali. Dakle, HDZ je bio tu protiv. I druga stvar gdje su HDZ-ovi zastupnici glasali protiv, na prijedlog naših zelenih, da većina subvencija krene prema malim i srednjim poduzetnicima, opet je HDZ digao ruku protiv. O njima je okej da većina subvencija u poljoprivredi ide na velike igrače, valjda računaju da je Forte Nova ta jedna jedina koja mora dobiti subvencije u Hrvatskoj, dok mali i srednji OPG-ovci nek budu ono snađi se druže. Evo, toliko od nas, pa ako ima pitanja, javite. Pitajte.